Naš sagovornik, trener omladinskog fudbalskog kluba Brdo, gospodin Goran Kecman, kod trenera kad je tako očit taj osmijeh, znači pobjedili ste danas, gospodine Kecman, prije svega čestitke, važna pobjeda, hajde, možemo li tako reći neočekivano, vama možda i nije tako. Pa znate kako, prije svega, hvala na divnim riječima, i ovo što se čuje za nas, to je pjesma, što znači da su igrači sretni što smo danas ostali ovdje neporaženi. Pa vidite, prošlo kolo nam se desi taj mali peh kući, gdje je isto ovako plod naše dobre igre, desi se jedna greška, mi izgubimo ta dva boda. Tako nam se danas vratilo u nadoknadi, gdje smo imali 2-2 i uspjeli dati gol za 2-3. Gdje nam se nagradi ta naš trud, rad i sve ostalo. Što se tiče same utakmice, mi smo došli da se nadigravamo, da pokušamo da ostvarimo pobjedu. I bili smo tokom čitave utakmice stvarno superiorni, sve smo se mi pitali, detektirali smo tempo, malo smo bili samo za tajlu završnici, jer smo stvarno previše šansi, nismo uspjeli iskoristiti. Domaćin se opredijelio stvarno na neke polukontre, gdje nije nešto pretjerano dobro radio, desi nam se taj neki penal, diskutabilan, nije bio. U suštini, čitava utakmica išlo u jednom pravcu, mi smo se za sve pitali i čestitom našim igračima na jednom stvarno dobroj partiji danas. Ne znam da li ste primijetili, prvi prekršaj je bio u 24. minuti susreta. Zaista, ovako pa, jedna informacija koja... Hvala na informaciji, ali ja poprilično uspijem da vodim sam u glavi neku statistiku vezanu za igrače. Ja baš za faule nisam stigao ni pregledati nešto, zato što je želja prisutna i kod nas, i kod mene, i kod svih ljudi da svaku utakmicu pobjedimo. Jer stvarno dobro momci treniraju i kad se god desi taj neki peh gdje ne uspijemo pobijediti, svi smo dosta razočarani, jer smo u nekim segmentima stvarno superiorni što se tiče svih utakmica naše lige. Da, i sigurno vam je veoma drago što evo iz raznih dijelova svijeta već stižu čestitke za ovu pobjedu. Pa naravno, svi naši gledaoci prate te naše strance gdje se ide live i gdje mogu uživati na stvarno dobrom fudbalu, pogotovo još ovdje gdje nas je dočekalo jedno premijerligaški teren gdje smo uživali na gostoprimstvu, moram to isteći da stvarno svi funkcioneri Slage Srbac su danas se ponašali korektno i čestitam im na to. Gospodine Kecman, hvala vam lijepo i naravno nema previše vremena za neko slavlje, odmaranje i tako dalje. Slijedi nova utakmica, već od sutra slijedi analiza novog protivnika. Naravno, već je sutra novi dan, spremamo se sljedećeg protivnika, nadamo se da će ti bodovi ostati na vedenom polju i da idemo u tom nekom uzlaznom putanju. I u toj utakmici se Bujatović. Pa nadamo se da će biti prisutan, malo smo u tim nekim problema sa kadrom, zato što moramo biti fleksibilni koliko god da oni dobro i treniraju, ali desi se te neke stvari gdje taj njihov posao primaran i to je njihov prvi izvor prihoda, gdje mi ne možemo utjecati na to. On je danas morao biti odsutan, ali nadamo se da će sljedeći utjecati biti to. Još jednom hvala lijepo, čestitamo na pobjedi. Hvala.